Po ne znam koji put imali smo prilike vidjeti HDZ-ove bojišnike, jurišnike i trbuhozborce kako povredama poslovnika vrijeđaju zdravu pamet Republike Hrvatske. Smatram da je najveći poraz za sve naše građane to što sada gledamo u Hrvatskom saboru. Ovdje nema argumenata, ovdje nema razloga, ovdje nema međusobnog uvjeravanja, a očito nema niti javnog interesa. Ovdje se vlada silom. Za mene je to jedan sustav parazita koji su okupirali institucije i kojima je borba za opstanak u vlastitim foteljama ovog trena primarno u cilju sprječavanja provođenja daljnjih istraga o velikim korupcijskim aferama važnija od svega. Smatram da će to itekako utjecati na ishod sljedećih parlamentarnih izbora, jer bez obzira što se u javnosti govorilo o oporbi, koliko smo slabi, koliko smo razjedinjeni, nema tih mana u opoziciji koji bi mogli uvjeriti naše građane da dopuste HDZ-u još jedan treći mandat, jer u tom slučaju nema niti građana, nema niti države. Što se tiče prosvjeda, mi ćemo u njemu sudjelovati, dat ćemo sve od sebe. Prosvjedi su temeljno pravo svih građana da izraze svoj stav i svoje nezadovoljstvo. Ona vlast koja smatra da prosvjedima u demokratskom uređenju nema mjesta, nije više demokratska vlast i time je HDZ sam promijenio naziv vlastite stranke. Nema više ništa demokratsko, niti u HDZ-u, ali nažalost sve manje demokracije je i u državi u cjelini. Ovi izbori su prijelomna točka u našoj zajedničkoj povijesti. Mislim da ćemo državu morati krenuti stvarati iz početka, na novim temeljima. Čuli smo o lokacijama, će se tek razgovarati. Što je zapravo vaš prijedlog? Koliko bi tu gradova trebalo biti? Koji bi ti gradovi, u ostalom 23. trebali sudjelovati u prosvjedu? To će biti vrlo vjerojatno oni veći gradovi u kojima se i može mobilizirati građane koji nažalost nemaju tu naviku izlazaka na prosvjede, da se ipak ovog puta angažiraju i uključe. Država na kraju krajeva bi i trebala postojati radi njih. Onako kako se dogovorimo, tako će i biti. A evo, sa vlastitom stranačkom infrastrukturom, koliko god ona bila skromnija u odnosu na veće političke stranke, daću sve od sebe da pridonesem koliko god mogu. Evo, ja i vjerujem kolegica Mrak-Taritaš, stranka GLAS i svi ostali, ima u ovoj državi puno pojedinaca, pa čak i van parlamentarnih stranaka koja žele u ovome sudjelovati i reći da se možda ne slažemo programski u nekim stvarima, ali kada govorimo o temeljnim vrijednostima društva, da itekako možemo naći minimalni zajednički nazivnik. To nije samo rušenje HDZ-a, to je doslovno stvaranje principa po kojima bi politika, politička scena i institucije trebale funkcionirati. Što se tiče Zagreba, je dobra opcija Trgovana Ivačića kao nekakva nadogradnja, korak dalje? Pa to ćemo vidjeti. To ćemo vidjeti. Bitno je da građani izađu. Gdje god izašli, koliko god ih bilo, bit će ih dosta. Zaključili s kim ćete na izbore, možemo da SDP? Ne, mislim da još nitko nije donio konačnu odluku i ne vidim zašto bismo uopće i žurili, još ni ne znamo kada će biti parlamentarni izbori. Sve dok se taj datum ne zna, različite opcije su još uvijek nešto što je tema razgovora. Prije svega razgovora, a zajednička je odgovornost da pobijedimo HDZ, zajednička odgovornost je da imamo jasne ciljeve, jasan dogovor oko toga što će se nakon izbora u ovoj državi napraviti. Ja vjerujem da će svi malo suspregnuti nekakve svoje osobne stavove kako bi to zajedničko došlo u prvi plan. Hoćete li vi suspregnuti svoje osobne stavove, ako će biti sa SDP-om, a SDP sa CDP-om? Ukoliko će u konačnici to biti jedini način da se pobijedi HDZ i ukoliko će i svi drugi koji su za stolom smatrati da je to ono što moramo učiniti, da. Hvala.